U Africi se kaže pole pole ndium wenda, haraka haraka haina baraka, što znači polako polako bit će sve okej. Okay. Ali ako žuriš, nema ni blagoslova. Bez žurbe i s Božjim blagoslovom, Fra Miro Babić već gotovo 10 godina u Keniji gradi afrički put dobrote. Nisam ja toliko homesick, to. Meni je tamo lijepo, meni je tamo dom. U selu Subukija Fra Miro vodi sirotište Mali dom, mjesto koje okuplja ostavljenu djecu s hendikepom. Obično su ta djeca stavljena u kut kuće, jer su sramota za obitelj. I onda mi takvu djecu uzimamo i stavljamo ju u Mali dom, da bi imali jedan dostojan ljudski život. Mali dom je zapravo veliki dom za 18 djece od 4 do 25 godina. Ovdje su dobili krov nad glavom, krevet, hranu. Imamo jednu Rozi, majka je prostitutka. Nije se ona brinula od njima još dok su bili mali, nego su odrasli sami sa sobom. Bili su negdje u nekim rupama, jel? Tako da je dijete dobilo taj šok i nije uopće ni pričalo, ni smijalo se. Fra Miro omiljen je u cijelom selu. Miro is my friend. Pomažu mu volonteri iz cijelog svijeta. Filip je zagrebački asfalt na 2 mjeseca zamijenio kenijskim prašnim cestama. Bilo mi je čudno kao prvo što sam visok relativno i što imam dugu kosu. Radili su mi pletenice cijelo vrijeme. Bio sam svaki drugi dan pun pletenica. Igrao sam nje, vrtio ih i to mi je bilo užasno zabavno. 2 puta je prebolio malariju, do sirotišta pješačio više od 4 km na dan, živio bez struje. Moraš biti svjestan, ne biti naivan da ti ne možeš spasiti kontinent. Možeš pomoći tom jednom djetetu da se ne smije 5 puta, odnosno 60, koliko već. Od Afrike se kažu ne treba stvarati patetika, ali im treba pomoći. Mislio sam da ću promijeniti ja Afriku, da ću ja to nešto, ne, to se ne događa, u biti Afrika tebe mijenja. Je. Idući korak je obnova srednje škole kako bi 200 djece dobilo priliku za bolju budućnost. Treba nam puno sredstava, neće sigurno biti lako to sve skupiti. Sredstva skuplja na sve načine, od izravnih uplata do prodaje narukvica. I u tome će siguran je uspjeti, kao i do sada uz pomoć dobrih ljudi, bez žurbe i s blagoslovom.